kako bismo svojim očima posvjedočili da je potrebno da imamo snažnije napore za obnovu Petrinje, Gline, Siska, svih sela koje su postradali na ovom području, svih crkvenih hramova koji su također stradali i da kao što smo prije godinu dana se upregli da pomažemo humanitarno, tako da od sljedećega tjedna, od godišnjice 29. Da i vlada i svi mi se upregnemo da proces obnove bude brži, da proces obnove bude što je moguće širi i da svi koji su do sada na različite načine oko toga oklijevali, zapravo budu angažirani na pravi način. Potresu, nažalost, mnogi su još uvijek u kontejnerima. Kako to zapravo izgleda? Što vam ljudi kažu, što im je u ovim danima najpotrebnije, barem dok ne dobiju neko bolje rješenje? Pa ljudi očekuju građevinski materijal i uskoro ćemo imati podjelu građevinskog materijala. Ljudi očekuju da im se kuće obnove ili da dobiju nove kuće. I na tome se radi. Bićemo ovdje 29. na, kao što sam sticajem okolnosti prije godinu dana, 29. bio ovdje na Baniji i ovdje baš u Petrinji. I bit ćemo i sljedeći tjedan ovdje. Bit ćemo zbog toga da započnemo još jedan puta ono što smo dužni raditi, a to je da budemo s ljudima i da ono što su njihove potrebe na koje neki od njih čekaju već nekoliko mjeseci, da to konačno mogu dobiti.